Vrijeme je za dnevnik Osječke televizije. U današnjem izdanju donosimo. U susret uvođenju Schengena u Hrvatsku se uvode nova pravila. Djeca preko granice mogu s osobnom iskaznicom bez punomoći roditelja. Stručnjaci za dječja prava boje se zlouporabe. U Stožeru za obranu Hrvatskog Vukovara smatraju da je nova izmjena gradskog statuta o dvojezičnosti prva u nizu pobjeda zdravog razuma u Hrvatskoj. U sklopu 9. izdanja Vukovar Film Festivala od 24. do 29. kolovoza bit će prikazana 84 filma u 11 kategorija na 8 lokacija. Hrvatska bi prema europskoj praksi mogla postati dio Schengena, odnosno Europske zone slobodnog kretanja 2017. Tek tada će kretanje između granica biti potpuno bez ograničenja. U susret tome protokolu događaju se stanovite izmjene kao svojevrsna priprema, a ukidanje suglasnosti za djecu u pratnji druge osobe jedne od njih. Tako djeca mogu uz osobnu iskaznicu prijeći granicu sa stranom osobom bez pisane punomoći roditelja, što prema stručnjacima otvara velike prostore za zlouporabu novostečenog prava. Od sredine srpnja putovanja djece izvan Hrvatske više nisu u strogom režimu kao donedavno. Znači, oni sada mogu samo uz svoju putovnicu i uz osobnu iskaznicu preći granicu sa bakom i djedom, sa nekim drugim roditeljem koji nema skrbništvo ili sa nekim prijateljima obiteljskim i slično. Po novome je jedino važno imati djetetovu osobnu ili putovnicu, dok je po starom dijete, ako nije bilo u pratnji roditelja, moglo putovati van Hrvatske samo s osobama koje imaju dopuštenje uvjereno u nadležnoj službi. I u nedavnim strožim prilikama bilo je pokušaja zlouporabe, a da ih neće biti sada, zabrinuto komentiraju stručnjaci za zaštitu prava djece. I kada je bio na snazi ovaj stari zakon, je dolazilo u biti do zlouporabe, zato što bi jedan roditelj onda odveo dijete u inozemstvo, drugi roditelj nije dao svoje dopuštenje, a takve situacije su se ipak događale. Sada sa ovim izmjenama, gdje je u biti olakšan prelazak djeteta mlađeg od 14 godina u inozemstvo, očekujemo da će biti i više takvih situacija. Izmjenama zakona sada je dakle omogućeno da bilo koja osoba može s djetetom prelaziti granicu i ako nema skrbništvo za to dijete, bit će dovoljna putovnica. Naravno, u mnogim situacijama to olakšava putovanje, jer prestaje obveza roditelja za vađenje propisane suglasnosti u slučaju kada dijete putuje preko granice u pratnji drugih osoba, članova obitelji, prijatelja ili raznih organizacija. Ali oprez za sada mora biti još i više. Možda bi preporuka bila da čuvaju te osobne iskaznice i putovnice svoje djece, da ih ne daju olako nekim osobama koje bi to mogle iskoristiti, te službenicima na granici da malo obrate više pozornosti na djecu koja su mlađa od 14 godina, koja sa takvim, u takvoj situaciji onda prelaze granicu. Hrvatska bi prema europskoj proceduri mogla postati dio Schengena, odnosno Europske zone slobodnog kretanja 2017. Tek tada će kretanje između granica biti potpuno slobodno, a to će otvoriti nove izazove. Baranjska općina Draž ovog je ljeta pokrenula nekoliko izuzetno važnih investicija za podizanje kvalitete života svojih stanovnika i turista. Posjetili smo Batinu, gdje napreduju radovi na uređenju središnjeg trga, koji bi trebao biti završen u listopadu, kao i radovi na obnovi ceste i postavljanju javne rasvjete na putu prema spomeniku Batinske bitke. Uz to u Gajiću se obnavlja fasada na društvenom domu, a u Topolju izgrađuje cesta prema groblju. Pomalo zapušteni izgled središta Batine, mjesta na kojem se dogodila poznata bitka tijekom Drugog svjetskog rata, polako dobiva novi izgled. Rekonstrukcija ceste i gradnja kružnog toka uz obnovu pristaništa pružit će lijepu sliku putnicima koji na ovom mjestu prvi put pristanu uz hrvatsku obalu. Trg polako dobija svoje konture i radovi idu željenom, odnosno planiranom dinamikom, tako da očekujemo negdje krajem 10. mjeseca da bi trg mogao biti gotov. Ukupna vrijednost ovih radova na trgu je negdje oko 3,5 milijuna kuna. Kažem, za sada ide zacrtanom dinamikom i mislim da će doista biti ispoštivano u zadanom roku. Osim radova u centru mjesta, ne miruje se niti na prilaznom putu prema spomeniku na kojem je u tijeku asfaltiranje dionice od oko 2 km i postavljanje rasvjete. Vrijednost ove investicije je oko 1 milijun kuna. Rekonstrukcija je dovršena skoro, ostalo je još izgraditi ove bankine i javnu rasvjetu, odnosno šetnicu. Tako da bi na neki način zaokružili tu infrastrukturu, učinili ovo dostupno ne samo mještanima, odnosno osobnim automobilima, nego što je jako bitno danas i autobusima, koji evo do sada nažalost nisu mogli dolaziti na ovu lokaciju. Osim u Batini, niti druga mjesta općine Draž nisu zapostavljena, pa su radovi na obnovi fasade na društvenom domu u Gajiću u punom jeku. Ovaj društveni dom je rekonstruiran prije nekoliko godina, ali ovaj dio još ostao nedovršen, pa upravo to dovršavamo, tako da na neki način
način taj dom bude u potpunosti u funkciji, a ujedno da se smanje i troškovi za grijanje i da na neki način ta energetska učinkovitost se poboljša. Ulaganje je koliko? Ulaganje je negdje oko 200.000 kuna. Osim energetske učinkovitosti, u ovoj općini se vodi briga i o poboljšanju pristupačnosti važnih lokacija, poput ovog groblja u Topolju prema kojem se obnavlja asfalt u dužini 200 metara. Vrijednost investicije je negdje oko 150.000 kuna i ovdje je već postojala bila cesta stara, međutim ona je bila doista uništena i sad evo iz proračuna općine smo izdvojili sredstva da ovo popravimo i na neki način učinimo to novo. Iako u ovom dijelu Baranje odlazak mladog stanovništva nije rijetka pojava, ulaganjima i poboljšanjem infrastrukture, nadaju se u općini Draž, mogu pomoći u sprječavanju ovog trenda. Medijsko tendenciozno izvještavanje o novom statutu grada Vukovara te njegovog utjecaja na srpsku manjinu u Vukovaru stvorila su u javnosti niz laži, smatraju u Stožeru za obranu hrvatskog Vukovara, a novi statut oni vide kao prvi u nizu pobjedu zdravog razuma u Hrvatskoj. Statut grada Vukovara u potpunosti poštiva zakone i odluke Ustavnog suda, a njime se zaustavlja i kršenje članka 8 Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina koje provodi, kažu stožeru Zoran Milanović. No najvećim problemom smatraju što su mediji stvorili netočnu sliku cijele priče. Kakofonično, neprecizno i potpuno tendenciozno medijsko obrađivanje događaja oko statuta iznjedrilo je, nažalost, niz novih laži. Za širenje laži prozvali su Milorada Pupovca i Žarka Puhovskog, te opovrgnuli njihove teze da statut ukida prava manjina ili da ukida ćirilicu u Vukovaru. Istina je da se pripadnici srpske nacionalne manjine slobodno mogu služiti svojim pismom na nekoliko razina. Istina je da se novim statutom ne predviđa simbolika ćiriličnih natpisa na gradskim, javnim i državnim objektima, jer je u suprotnosti s odredbom članka 8 Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina. Odluka Ustavnog suda Republike Hrvatske u točkama 30.1 i 30.2 jasno objašnjava koja prava su obvezna, a što se može selektivno primijeniti pa i isključiti, odnosno ne primijeniti, to jest ne predvidjeti. Netočno je stoga da dvojezične ploče nakon verifikacije novog statuta mogu ostati na institucijama. Dvojezične, dvopisane, natpisne ploče na državnim i javnim institucijama u gradu Vukovaru nakon verifikacije statuta ne mogu ostati. Ostankom bi se izravno i grubo kršile nadležnosti iz Zakona o uporabi jezika i pisma nacionalne manjine, odluka Ustavnog suda Republike Hrvatske, članak 8 Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina i Ustav Republike Hrvatske, koji tu problematiku jasno stavljaju u ingerencije lokalnih zajednica. Kad se zbroji, kažu, srpska nacionalna manjina u Vukovaru koristi 18 prava, može se dakako služiti ćirilicom, ali da dvojezičnih ploča neće biti jer Ustav tu problematiku stavlja u ingerenciju lokalnih zajednica. Kako kažu, velikosrpskim kreatorima kaosa u Hrvatskoj poručuju da kaosom nisu zamaglili pogled na dijabolične robote. A u Vukovaru je službeno predstavljen 9. po redu Vukovar Film Festival. Odvijat će se od 24. do 29. ovog mjeseca. Biće prikazana 84 filma u 11 kategorija, a u sam grad domaćin program će se odvijati i u Vinkovcima i Valpovu. Uz glavni program i ove godine organiziran je onaj popratni, a organizatori su pozvali građane da se prijave na radionice. Istaknuto je kako je prema filmskim kriterijima Vukovar Film Festival najkvalitetniji festival u Hrvatskoj, dok mu u regiji parirati mogu jedino Sarajevo i Beograd. Deveto izdanje Vukovar Film Festivala, festivala podunavskih zemalja, ponovno donosi bogat i nadasve kvalitetan program. Čak štoviše, organizatori ističu kako je prema filmskim kriterijima najkvalitetniji u Hrvatskoj. S nama se, ali doista donekle, mogu mjeriti Sarajevo, opet ponavljam filmski gledano, sa kvalitetom filmova koji se prikazuju, Sarajevo i Beogradski festival. Niko u bližoj okolici nema tako jak program. Potkrijepio je to Rakonić činjenicom da će od 9 filmova koji su na Berlinskom festivalu osvojili nagrade, 6 biti prikazano u Vukovaru, a također i 5 iz službene konkurencije Kanskog festivala te jedan dobitnik nagrade sa Sundance-a. I dalje naravno fokus na podunavske zemlje i tu imamo 3 natjecateljske kategorije, dugi i kratki igrani film i dokumentarni film. Sveukupno prikazat ćemo 84 filma u 11 kategorija, 8 lokacija i u 3 grada. Pored Vukovara,
Tu su još i Vinkovci, po prvi puta festival se širi i u Valpovo. Prikazujemo film Radu Žudea, proslavljenog rumunjskog reditelja, film Aferim ili Bravo, u našoj natjecateljskoj konkurenciji. Zatim tu je novi film Woody Allena, film Nerazuman čovjek sa Joaquin Phoenixom u naslovnoj ulozi. Zatim imamo novog Matea Garonea, inače poznatog po filmu Gomora, film Tale of Tales, priča nad pričama sa Salmom Hayek u naslovnoj ulozi. Od novih lokacija Rakonić je istaknuo Muzej Vučedolske kulture. Riječ je o dvije projekcije vrlo zanimljivih dokumentarnih filmova, nakon kojih će slijediti razgovori sa povjesničarem umjetnosti o Danielom Rafaelićem na temu filmova, a održat će se na novootvorenom Muzeju Vučedolske kulture. Osim filmskog dijela, i ove godine organiziran i onaj popratni program, a organizatori pozivaju građane da se prijave na radionice, a sve potrebne informacije mogu pronaći na web stranici festivala. Ne bi sad isticao niti jedno jedino mjesto, ali možemo reći da će biti cijeli centar grada, da će biti pretvoren u taj entertainment, zabavni dio i segment festivala, taj noćni kada završe projekcije, cijeli grad će živjeti. Bit će tu nastupi DJ-a, renomiranih klubova zagrebačkog Peperminta, Papaje sa Zrča i nastup benda iz BiH Mostar Sevdah Reunion. U organizaciju popratnoga programa uključio se i sam grad Vukovar, kako bi svi koji dođu na VFF imali razloga i dulje se zadržati, a ne samo na projekcijama. Vukovar je već dao i potrudit će se maksimalno, kao i protekli godina u ostalom, da cijeli nekakav društveni život grada podredi Vukovar Film Festivalu i u skladu s tim, naravno u dogovoru kao i uvijek i sa organizatorima, odrađeno je i biti će održano niz aktivnosti koje će biti nekakav popratni sadržaj samog Vukovar Film Festivala. Tu su i Vukovarski etno sajam, vožnja turističkog vlakića, produženo radno vrijeme ugostiteljskih objekata, lokalni proizvođači suvenira dali su svoj doprinos. U skladu s rastom VFF-a tijekom godina organizatori su istaknuli kako postoje konkretni planovi za širenje festivala koji imaju dva moguća pravca. Projekcije u ostalim susjednim gradovima, ali i izgradnja kruzera sa 400-tinjak mjesta koji bi plovio Dunavom i pristajao u gradove gdje bi se ljudi ukrcavali i gledali projekcije. Nakon dugih 14 godina sutra će se ponovno održati izbor za misi mistera Đakovštine. Organizatori ovog događaja, komunalno poduzeće Univerzal i fotograf Zlatko Mesić, najavljaju spektakl koji će svoje uprizorenje doživjeti na prostoru Đakovačkog gradskog bazena. Novo obnovljeno Ruhovo kupalište poslužit će kao scenografija, a dojmu atraktivnosti trebala bi doprinijeti planirana plutajuća pozornica, brojna poznata gostujuća lica, pjevačice Lana Jurčević i domaća đakovačka snaga Iva Ćurić. Motiv za prijavu na ovo natjecanje svakako je, osim slave i otvaranja novih vrata u životu, glavna nagrada, automobil koji će Miss i Mister dobiti na korištenje na razdoblju od godinu dana. Veterani NK Antunovac i Osječka humanitarna udruga Od mene za tebe zajednički organiziraju manifestaciju pod nazivom Dan glazbe, nogometa i humanosti, što će se 28. kolovoza održati na nogometnom igralištu u Antunovcu. Sav prihod namijenjen je za uređenje rehabilitacijsko-edukativnog senzoričkog parka za djecu s posebnim potrebama u Antunovcu te oboljelu djecu. Cijela priča počela je prije 2 godine ustupanjem općinske Antunovačke parcele od 5000 četvornih metara Osječkoj humanitarnoj udruzi Od mene za tebe, koja skrbi o djeci s posebnim potrebama. U međuvremenu je udruga sa svojim partnerima organizirala cijeli niz humanitarnih akcija čiji će nastavak biti Dan glazbe, nogometa i humanosti 28. kolovoza na nogometnom igralištu u Antunovcu. Humanitarna udruga Od mene za tebe je ofa turnira 8 kafića najavila je da će u općini Antunovac napraviti rehabilitacijsko-edukativno-senzorički park i normalno prikupljamo donacije cijele godine i veoma nam je drago da, evo, osim načelnika općine koji nam je dodijelio ovo zemljište, sada su se uključili i veterani nogometnog kluba Antunovac sa jednom prekrasnom pričom koja će se održati u petak 28.8. sa jednim cjelodnevnim programom. Program kreće ujutro u 10 sati sa turnirom djece. Biće 10 ekipa, tu su se uključile veteranke nogometnog kluba Osijek i one će pomoći, one će imati utakmicu od 16 sati, a u 17:30 u 17:30 su nam se odazvale Humane zvijezde i
Uglavnom su se svi odazvali, svi će doći sudjelovati u ovoj akciji koja je u potpunosti humanitarna. Općina Antunovac, pored zemljišta za prvi rehabilitacijsko-edukativni senzorički park u Hrvatskoj, financijski i logistički podupire i ovu manifestaciju. Ja se također zahvaljujem prvenstveno dečkima koji su si dali i za truda i vremena i svega onoga što je potrebito da bi jedan takav humanitarni koncert u biti i održao. Mi kao općina u potpunosti podržavamo takve projekte, podržavali smo i prvi, podržavat ćemo u budućnosti. Prihod koji će biti ostvaren na toj humanitarnoj akciji, na tom cjelodnevnom tom događanju, će biti u potpunosti, znači, uplaćen u humanitarne svrhe. Ja se ovim putem zahvaljujem također svim donatorima. Prikupljena sredstva bila su namijenjena i liječenju dvoje oboljele djece iz Antunovca. Nažalost, jedno od njih nije dočekalo humanitarnu akciju. Mala Luna izgubila je bitku s opakom bolešću i preminula prije nekoliko dana. Novčana pomoć ipak će biti uručena obitelji kao pomoć u najtežim trenucima. Ja bih se ovim putem isto zahvalio veteranima Antunovca i općini Antunovac na tome što će napraviti i što su planirali. Za nas, evo, žao nam je svima što Luna nije s nama, svi smo se veselili tom događaju. Luna isto bila bolesna dijete, rođena sa sindromom. Teško je bilo živjeti, ali ne znam, evo, još jedan put svima hvala. Ovu akciju pohvalila je majka malog oboljelog Antunovčanina Brune Kozica. Prvo im se želim zahvaliti i veteranima i humanitarnoj udruzi Od mene za tebe i općini Antunovac, što su se sjetili eto moga Brune. On je sada 16 godina, dijete koje ne vidi, koje ne može hodat, potrebna mu je 24 sata skrb, tako da sve ono što su namijenili za njega, bit će za njega i sve što budemo mogli njemu ćemo omogućiti. Šta da vam kažem drugo? Jednostavno, eto, ovo je prekrasno i evo, još uvijek ne mogu doći sebi. Cijena ulaznice za Antunovački dan glazbe, nogometa i humanosti je 20 kuna, a već ih je prodano oko 2500. Za akciju je otvoren poseban žiro račun koji je dostupan na Face profilima udruge Od mene za tebe i veterana NK Antunovac. Poziv svim ljudima dobrog srca i mogućnosti da se priključe ovoj akciji. Iako je padala, a potom i prijetila ostatak dana, kiša je na kraju odlučila zaobići grad Osijek na zadovoljstvo organizatora, natjecatelja i posjetitelja 16. Pannonian Challenge-a. Na prva postolja uspjeli su se tako nakon dvije finalne vožnje najbolji inline vozači, a prva je nagrada otišla u Veliku Britaniju. Po završetku natjecanja posjetitelja u koncertnom prostoru zabavljali su Umbo i Vanilas. Nakon što je prošle godine zbog kiše u potpunosti otkazano prvo natjecanje u sklopu Pannonian Challenge-a, na ovom 16. izdanju nebo se smilovalo, pa su inline vozači dobili priliku osječkoj publici pokazati sve što znaju. I dok su neki favoriti podbacili, vjerojatno još uvijek puni dojmova s partija otvorenja, neki su momci sjajnim vožnjama iskočili u prvi plan. Donosimo vam kratak presjek vožnje ovogodišnjeg pobjednika, Joea Atkinsona iz Velike Britanije. Guy from Zagreb. Kolega iz Zagreba poslao mi je poruku u kojoj me pozvao da dođem na Pannonian i nisam požalio. Natjecanje je bilo odlično. Zadovoljan sam svojim vožnjama. Možda sam mogao napraviti još pokoji trik, ali vožnja traje svega minutu pa je dosta teško i trošite puno energije. Hrvatska je predivna zemlja, jedna od najljepših u kojima sam bio ove godine, a takvi su i ljudi i ova publika koja nas je bodrila cijelo vrijeme. Na kraju je ipak bilo teško razaznati je li sretniji bio pobjednik Flying Joe Atkinson ili osvajač trećeg mjesta, vozač iz susjedne na Mađarske. It's a really long love story, you know. To vam je dosta dugačka ljubavna priča. Stvarno volim tu djevojku, ona je moj život i moje sve. So that's all, really. Not in line. Ne in line. In line je možda na drugom mjestu. Sudeći prema viđenom, zadovoljni su bili vozači, zadovoljna je bila i publika, pa su zadovoljni mogli i morali biti i organizatori. Natjecanje je bilo uspješno, znači vidjeli ste, vožnje su bile fantastične, pogotovo zadnja vožnja finala, ljudi su izvukli onaj maksimum iz sebe.
Mi kao organizatori, ja osobno vrlo zadovoljan i uživao sam ono što sam imao vidjeti. Po moje procjeni rezultati zbilja znači na mjestu. Potom je uslijedila selidba u koncertni prostor gdje su za zabavu do ranih jutarnjih sati bili zaduženi Umbo i Vanilas. Druženje su nakratko prekidali jedino dosadni novinari u potrazi za prvim dojmovima. Kanone se inače pratili. Da, redovito. To se svake godine i svaki put je sve bolje, tako da valj će i ove godine nadmašit prošli. At least five times a year we go to... Najmanje 5 puta godišnje obilazimo najrazličitija mjesta na svijetu kao obožavatelji ekstremnih sportova, pa imamo i svoju top 3 listu najdražih destinacija. Hrvatska najvjerovatnije ulazi na tu listu. Ja radim tamo, kad napravim to što napravim, onda se vozim i kupam se na Dravi. Ljepota. Nema... Osijek, ono, to je moj grad, moja pravila. Između Panonijana i Osječana vlada sve veća ljubav, a poznato je kako se u mnogo čemu radi o izrazito zahtjevnoj publici. Organizatori to dobro znaju, pa nam se čini da su ove godine uspjeli nadmašiti čak i sami sebe. I zato vidimo se već večeras. Hrvatski reprezentativac i najbolji atletičar Osječke Slavonije Žito Ivan Horvat sudionik je svjetskog prvenstva što se od 22. do 30. kolovoza održava u Pekingu u Kini. Novim osobnim i državnim rekordom od 565 cm preskočenih s motkom na nedavnom državnom prvenstvu u Varaždinu, Horvat je ispunio normu za svjetsko prvenstvo na kojem će u kvalifikacijama nastupiti u subotu 22. kolovoza oko podneva po srednje europskom vremenu. Pretpostavlja se kako će za ulazak u finale svjetskog prvenstva biti potrebno preskočiti 570 cm, što bi bio novi Horvatovi državni rekord, ali i ispunjenje norme za sudjelovanje na olimpijskim igrama u Rio de Janeiro 2016. U većem dijelu zemlje vikend počinje pretežno sunčanim vremenom. Više oblaka očekuje se u Slavoniji i Baranji, gdje će uz povećanu naoblaku biti i slabe mjestimične kiše. Na kopnu će puhati slabi umjeren sjeveroistočni vjetar. Jutarnje temperature zraka kretaće se između 9 i 17 u kopnenim, dok će najviše dnevne na kopnu biti od 19 do 25 celzijevih stupnjeva. I bilo je to sve u Dnevniku Osječke televizije. Lijep vam pozdrav i ostanite uz naš program.